A vezano za kulturu, ujedno ovo je i razlog zašto sam ja ove godine kao znak dobre volje povukao sve svoje amandmane službeno na proračun, je činjenica što se nama reklo na sastanku da naš prijedlog, a naš prijedlog je u godini obilježavanja 100-godišnjice sjećanja na spaljivanje Hrvatskog narodnog doma u Puli, osigurati, opremiti i da idealno knjigama iz kolekcije akademika Bratulića, te svečano otvoriti povijesnu spomen sobu na istoj ili približnoj adresi gdje je 13. srpnja 1920. počinjen jedan od prvih libricida u Europi. Znači, kolegica pročelnica za kulturu rekla da se taj prijedlog u potpunosti prihvaća. Tako nam je rekla na sastanku. I ja sam iz znaka dobre volje, s obzirom da je to na taj način prezentirano, i konkretno povukao te svoje amandmane. A ovdje podvlačim, dakle, taj prijedlog naš je u potpunosti prihvaćen. Ako sam dobro shvatio, sa akademikom Bratulićem, s kim sam razgovarao oko toga i provjerio za svaki slučaj, on se je rekao da je to istina, da su razgovori kompletirani, možda i ugovori već potpisani, tako dalje. Taj dio je znači sasvim fino zaokružen i ja se zahvaljujem gradonačelniku na tome i gradskoj upravi i gospodi dogradonačelnicima. To je odlično. Ono što je također nama rečeno na tom sastanku je da se, znači ne Narodni dom, već spomen soba, da se neće otvoriti 2020. već do srpnja 2021. Držimo vas za riječ oko toga, do srpnja 2021. Da se traži jedan prostor gdje bi to moglo biti, to je prostor dakle koji nije od 100 do 150 metara kvadratnih, nego zapravo od 300 do 350 metara kvadratnih, dosta je velik, pa ćemo zajedničkim snagama pokušati naći taj prostor i mi ćemo pomoći koliko god možemo. Tako da se zahvaljujem i pročelnici na općenito na tome, to je bilo jako važno za nas. Samo da vam kažem, ne znam koliko još ima vremena, ali da vam kažem, znači HDZ je gurao ovaj prijedlog zadnjih 10 godina u gradskom vijeću. Tako da je to jako velika stvar za nas, jer već onaj prošli i pretprošli saziv je stalno gurao tu istu priču i evo, meni je drago da sam ja jedan dio rješenja bio u ovoj situaciji. Tako da hvala vam stvarno od srca. I na kraju imam tu još jednu priču koju bih mogao spomenuti, mislio sam s time biti malo temperamentni, ali zapravo sad sam nekako tako happy, sretan sam što je prošlo ovo, da ću to staviti za kasnije. Hvala vam. Zahvaljujem.